Evo ga, lagano jurta poprima svoj oblik. Još malo pa gotovo. Svi rade, svi sudjeluju. I žene, i muškarci, i djeca. Pogledajte. Imamo cijeli kostur jurte. Sada će je obložiti. I to je to onda. Staviti tepihe dolje na pod, na sredinu ide peć, dimnjak. Peć je tamo dolje, evo vidite, sad ću vam zoomirati. To je ta peć koja ide na sredinu jurte. I cijela obitelj će ljeto provesti u ovoj jurti ovdje. I onda kasnije, kada krene zima, vjerojatno nakon jeseni, kreću u svoju zimsku kuću, kupe